I imamo jedno lijepo svjedočanstvo. Pozivamo našu Teju. Večer. Evo ovako. Dakle, srce mi tuče. Stvarno me strah ovoga pričat. Ali zapravo mislim da nije bitno, nije dobro samo da sidim i samo da slušam, a trebam reći šta je Isus baš napravio u mome životu, a napravio je ogromno čudo. Evo ovako. Dakle, ja sam bivša ovisnica. I do prije pola godine sam to stvarno strastveno jedino radila i jedino sam se toga tila držati. Dakle, jednostavno volila sam to, volila sam cijeli taj svoj život, tu svoju slobodu. I sve mi je to se sviđalo. Dakle, nisam uopće se tila promijeniti. No, međutim, dakle, moja mama je već u ovoj zajednici dugo vremena i prošli put ste svi čuli i mislim, vjerojatno svi već znate da je tu već toliko godina i zapravo ona je čitao to vrijeme molila za mene jer ja nisam kući ni živjela. Dolazila bi onako kad bi meni zagustilo, to bi neka moglo biti jedan put u 3 mjeseca, 5 puta u tjedan dana ili 2 puta godišnje. Dakle, sve zavisi o tome mome raspoloženju. I naravno, meni su uvijek vrata bila otvorena, ali taj prošli put, prije pola godine kad sam došla, isto je meni sve bilo super. Ono, i računala, aj sad ću ja tu se naspavati i tako, nešto se meni vamo privatno nije bilo okej. I ona je nekako, kad sam se naspavala, dakle, to rekla da hoću li ići nakolom, i ja sam krenula ići. No, međutim, šta je sad najbitnija stavka? Kad je ona meni prije toga jedan put, jer ja nisam se htjela hoće sa njom previše družiti, jer bi uvijek me ispitivala, a dobro, kad ćeš ti ta promijeniti svoj život, kad ćeš ovo, kad ćeš ono. I meni to nije pasalo i onda bi ja ono uvijek rekla, ajme meni majko, ono, mislim, uvijek me pitaš to, kako ti očekivaš da ću ja češće dolazi doma ili da ćemo se družiti, kad uvijek isto i uvijek meni to nije prijatno. I tako ona mora reći u prvi mjesec, dakle 2 mjeseca valjda prije nego što sam tu odlučila ići nakon, me pitala kao, ej Teja, ajmo nas vi na zajedničko jedno druženje bez, dakle, mlađih mi sestara, bez ikoga, dakle, nas vi same. I kad neće me ništa pitati u vezi mene, nego ćemo se jednostavno podružiti, ali samo ima kao jedan uvjet, pokazat će mi jednu crkvicu u centru grada, mala je, nema puno svita unutra, a dakle, ja prije toga nisam uopće išla na misu godinama, ono. I kao to meni uopće nije tribalo i stvarno sam smatrala ono, da je crkva ono, totalno nepotrebna u životu jednog čovjeka. I jednog čak vjernika, ono. I ništa, ja sam na to pristala i stvarno kad sam došla u tu crkvu Filipa Nerija, ono, predivno, dakle, stvarno 10 ljudi, jer ja inače ne volim pretjerano svita, meni je to odmah bilo ono pun pogodak. Taj svećenik, Don Josip Muzić, on je isto ima takav neki ugodan glas, tako je sve lipo priča, da se to meni sve svidjelo. Ali dakle, sam i taj put bila pod utjecajem, dakle, nisam bila trizna. I stvarno, nakon toga smo otišli popi piće i stali smo 2 ure na piću i sad ja sam cijelo ne čekala kad će ona reći ono, ej Teja, sve to stoji, otišli smo mi na misu i tako, ali ipak, ajde, kad ćeš ti nešto promijeniti konkretno u svom životu. No, međutim, kako sam ja čekala, kao, pričamo mi sve uredno i ona stvarno to nikako nije pitala. Što znači, ona mene niti jedan put nije pitala, ej Teja, ti sad takva ne valjaš, kad ćeš se promijeniti, nego jednostavno držala svoje obećanje. I tek sad mogu zamisliti kako je to bilo teško. Ja sam stvarno tu večer bila tako sretna, što je to, što smo nas bile tako prijateljice, što jednostavno ono, napokon me prestala pilati. Možda ćemo se sad više družiti, ono. I tako sam nakon tjedan dana odlučila sama otići u tu crkvu Filipa Nerija i tu nekako, ali opet, pod utjecajem. Čak sam se i sramila za to, zašto mora to i biti pod utjecajem, zašto ja ne mogu ništa obaviti da sam normalna. Najnormalnija se dignit kao svaka normalna osoba i išta obaviti, ali nisam to mogla. I ništa to se onda dogodilo da sam ja pristala ići na toj Čenakolo, dakle to je sad kraj sa tim Filipom Nerijem. Dok nisam došla u Čenakolo, to se dakle sve dogodilo slučajno, spontano, Duh Sveti je tu najveći ono, moj pomoćnik tada, ili mamin pomoćnik. I dolazim 4. dan... Dakle, svaku večer smo nakon večere imali molitvu u kapelici u Čenakolu. I sad kako je to na talijanski, uvijek bi dobila taj papir u kapelici i sad na talijanski ta molitva bi to samo ono izrecitirala i vratila papir nazad.
No, međutim, četvrti dan ja idem vratiti taj papir svojoj Anđeli čuvarici koja je mene čuvala i okrenem ga i vidim točno tu sliku šta je u Filipa Nerija, to jest, mislim, vidim Filipa Nerija, kao šta je slika na oltaru Filipa Nerija u toj crkvi. Ja ono, kako mi fali malo discipline i tako, ja ono, ajme meni, Vesna, pa znaš ti, ka? A ona meni, čekaj, smiri se, znam, kao sve, pošto sam joj pričala o nekoj crkvi, di sam ja bila, ono. I mi smo izašli i ona kaže, pa Filip Neri ti ove godine zaštitnik, 2018. godine zaštitnik ženske kuće u Međugorju. Dakle, ta kuća koja je sad bila, nije to ženska kuća tamo, bilo di drugo, nego baš ta moja u Međugorju. Ok. Ja cijela baš sam sretna i tu, to mi je bilo dosta, ono me potaknilo da lakše to sve izdržim i da općenito povjerujem stvarno, je, ima neko ko mene pazi i ono. I nakon jedno dva tjedna, kaže ona, kad si ti ušla ovdje u kuću, 26.4. Što znači mjesec dana kad sam tribala otići, 26.5. I kaže ona, pa znaš ti šta je 26.5? Ja kažem, šta? Pa Sveti Filip Neri. Tako da taj Filip Neri jednostavno mene očito stvarno zauza za mene. I to je nekako sve, ne znam, evo, to je jedno malo svjedočanstvo samo u vezi Filipa Nerija, da postoji, da valja sveci postoje i da nas čuvaju. I evo, ja se sad borim konstantno, mislim, ne borim se s tim da ono, se sad drogiram. Borim se s tim da nastavljam dalje u normalnu osobu i da normalno živim. Tako da mislim da je to sve iza mene, ono, svi, dakle, bila sam, ono, svi mogući poroci, sve moguće te grane, ono, lošega, eto, sad stvarno mogu reći da to, ono, je sve nekako čudo, izbrisano i valja je to ta milost Božja i Bogu hvala, eto.